Pozdrav! Evo me opet na vodi, no ovaj put nisam na Dravi, nego na jezeru u naselju Zgornje Jezersko u Sloveniji. Ranije ove godine s prijateljima sam vozio jednu biciklističku vožnju od 24 sata koja je prolazila ovim cestama i pokraj ovog jezera. Međutim, vozili smo ovim dijelom noću i nismo vidjeli ništa. A prijatelj Filip mi je rekao da je ovdje jako lijepo jer on već bio ovdje, pa sam odlučio spojiti ugodno s korisnim, tako što sam suprugu odveo na izlet u Arboretum Volčji potok koji je nekakvih 40 minuta vožnje odavde, a ja sam onda sebi složio jedan dan fotografiranja u ovome kraju. Sad sam došao iz Arboretuma, prijavili smo se u sobu i došao sam u izvidnicu još dok je svjetlo vidjeti, pronaći nekakvu zanimljivu poziciju jer namjera mi je doći ovdje ponovno ujutro. Očekujem da će biti puno magle i pošto su vrhovi sa suprotne strane jezera prilično visoki, nema potrebe za dolaskom baš u ranu zoru, jer će sunce, pretpostavljam, se pokazati tek negdje iza 8 sati, pola 9 čak. Tak da, evo sad sam došao malo pronjuškati okolo, našao sam već dvije zanimljive pozicije. Jedna odmah po dolasku na molu, pokraj ugostiteljskog objekta koji se sad renovira, i jedna tu nekoliko desetaka metara dalje po obali. Sutra ću vjerojatno još prozujati dalje obalom, jezero nije veliko pa ću vrlo vjerojatno proći sve okolo. Evo tako, za sada sam zadovoljan viđenim i nadam se da ujutro magla neće biti pregusta. Ništa, vidimo se ujutro. Svanulo je, ovdje sam već nekakvih 40 minuta, malo više. Došao sam po mrklom mraku i moram reći da sam malo razočaran. Očekivao sam maglu iznad vode, a vrhove bez oblaka, a dogodilo se upravo suprotno. Voda bez magle, a vrhovi u oblacima. Pošto još ima vremena do izlaska sunca, a nadam se da će se u međuvremenu i ovi oblaci iza mene malo razmaknuti, idem prošetati uz rub jezera, ne bi li pronašao još neko mjesto zanimljivo za fotografiranje. Najprije mi je oko zapelo za ovu nekakvu komad naplavljenog drveta i stijenu koji su odmah uz obalu i s njima mogu napraviti nekakvu klasičnu blizu daleko kompoziciju, međutim treba malo bolje svjetla. Ono što je moguće još napraviti, a ne mogu na ovoj kameri to pokazati, ako primjećujete ona stabla u daljini na suprotnoj obali jezera, njih bi mogao skombinirati u kadar tako da se ne vidi horizont, odnosno da se vidi minimalno oblaka iznad njih, tako da neba uopće ni nema u kadru, ali bi onda morao napraviti dvije ekspozicije, dvije snimke. Prva s fokusom na ovo drvo i stijenu u prednjem planu, a druga s fokusom u daljinu i onda ih spojiti tako da dobijem jednu sliku koja je oštra po cijeloj dubini. No, ne znam baš da li će mi se dati to sad raditi.
Idemo dalje. Ima jako puno zanimljivih motiva. Recimo ova trava koja je isplivala na površinu jezera u kombinaciji sa stablima čije lišće je počelo mijenjati boju, odnosno već je promijenilo boju u žutu i koja se lijepo ističu na tamno-zelenoj podlozi od crnogorice. Stvarno ima kadrova, čak i uz ovo dosadno plošno svjetlo bez ikakve definicije. Ono što bi moglo cijeloj sceni dati onak čarobni karakter je upravo svjetlo koje nedostaje. No dobro, da ja ne cvilim i ne jamram, pokušat ću iskoristiti priliku takva kakva je. Idem šetati dalje obalom jezera, još malo izviđati, a onda kad se i ako se svjetlo promijeni, krenuti u akciju. Stigao sam do mjesta na obali gdje ona postaje strma, a iznad nje je cesta. Cesta vodi dalje prema vrhovima planina koje se mogu vidjeti s obale, no ja neću sad ići tom cestom, nego ću se posvetiti onome što mogu vidjeti odavde. Trenutno su mi zanimljiva stabla na obali u daljini, odnosno na suprotnoj obali, i s njima pokušavam pomoću 24-105 objektiva nešto izvući. Posvetit ću se sad motivima takvi kakvi jesu, bez obzira na svjetlo, jer se do 10 sati moram vratiti po suprugu jer se moramo odjaviti iz sobe. A onda ćemo se, pošto ponovno prolazimo ovim dijelom, znači idemo gore prema prijevoju Jezersko, a kasnije prema Logarskoj dolini, onda ću vidjeti ako bude bolje svjetlo pa ću stati i snimiti još koju fotografiju. Za sada je tako kako je, oblaci ne namjeravaju popustiti, ali mislim da će kasnije, tam negdje iza 10-11, vrijeme biti lijepo i sunčano, tako da će ova žuta boja lišća se lijepo istaknuti i biti u super kombinaciji sa plavim nebom. Ništa, toliko za sad. Idem fotkati. Vratio sam se na početnu točku ove moje male šetnje jutarnje i ona stijena i naplavno deblo, nekako naplavno drvo. Za njih sam pronašao malo bolju kompoziciju od one koju sam ranije pokazao. Pomaknuo sam se nekoliko metara u stranu i na taj način sam dobio više šume i ona lijepa žuta stabla u kadru. Napravio sam dvije različite kompozicije, jednu malo užu, samo sa tim komadima u vodi i onim stablima tam u daljini, bez neba, odnosno oblaka sa strane. I drugu, jednu malo širu, u kojoj se vidi i taj dio, znači kotline. Ono
što me veseli je da vjerojatno neću trebati raditi focus stacking, jer to mi se ne da raditi. A fotografiram na f14 i fotoaparat, odnosno njegov focus picking, mi pokazuje da je oštro i ovo u prednjem planu, koje je nekakvih 5 metara udaljeno od mene, i ona stabla na suprotnoj obali, što je super. No, kako ja više ne vjerujem nikome, pa ni samome sebi, onda ću ipak za svaki slučaj napraviti za već spomenute 2 kompozicije i po 2 fotografije. Jedna sa fokusom na prednji plan i jedna sa fokusom na pozadinu. Pa ako ova jedna fotka ne bude dovoljno oštra i ne upali, onda ću imati materijal za focus stacking. Pa eto, još ću se tu malo poigrati, snimiti te 2 fotke sa različitim fokusnim točkama i onda se vraćam još na mol i odonut isto još nešto snimiti. I moram ići po ženu. Evo me ponovno na molu i ponovno još jedanput se pokazalo uvijek iznova ono što tvrdim, da treba biti na lokaciji malo duže. Ne doći, pofotkati i odjuriti u run and gun stilu, nego doći, prošetati, ostati malo duže, jer tek tada mi se počnu otvarati vidici. Počnu mi se otvarati scene koje mi prije nisu bile vidljive. Tako i sa ovim sad mjestom na molu, znači ludnica. Sad sam u roku 2 minute snimio nekoliko fotografija s kojima sam iznimno zadovoljan. Kompozicijski svjetlo bi moglo biti i bolje, međutim i sa ovim svjetlom se dalo napraviti jako puno. Snimio sam jednu fotografiju s molom ovako malo uklošenim i primijete sad koliko malo je potrebno u biti par centimetara da kompozicija bude ili malo lošija ili malo bolja. Koncentriram se na virtualni dodir ruba mola i ove refleksije grebena planine. U kadru je bio taj mol i stabla u daljini. Mol pokazuje, usmjerava pogled prema najsvjetlijem dijelu fotografije, to je ona izmaglica u daljini, dok ova trava polako vodi pogled prema onim žutnim stablima. Na to se nadovezao drugi kadar, jer naravno sad sam primijetio ovu travu koja čini lijepu dijagonalu. I ne samo to, nego ona vodi pogled do onog druge nakupine trave ili nekakvog raslinja vodenog drugog, koje onda je svjetlije od pozadine i koja poput strelice pokazuje na žuta stabla u pozadini. I tako imam vrlo jednostavna kompozicija, a u biti vrlo dinamičan kadar. Evo, oblaci su, odnosno nekakva izmaglica je počela obavijati ovaj greben iznad jezera, pa ću još probati nekoliko fotografija snimiti i s tim. Nakon obilnog doručka i nakon što smo se odjavili iz objekta u kojem smo odsjeli, vratili smo se na lokaciju na kojoj sam ja ranije snimao. Prošlo je otprilike sat vremena i kao što vidite ništa se nije promijenilo. Ima možda blenda 2 više svjetla i to je sve.
vremenske prilike su ostale iste kao i prije. No, ono zbog čega sam se vratio je kadar s početka videa koji mi jednostavno nije dao mira. I svidio mi se kadar i poželio sam ga onda snimiti i fotoaparatom, a to nisam učinio ranije jer sam našao onaj navodno bolji kadar. Opet su u prednjem planu ova stijena i naplavljeno drvo i sad pogled ide ravno prema onim tam stablima na suprotnoj obali. Ono što mi je zanimljivo je oblik ove refleksije koji usmjerava onda pogled direktno prema onim stablima u daljini i najsvjetlijem dijelu kadra, onome bijelim oblacima koji skrivaju vrh u daljini. Kadar koji snimam je okomit, tako da u prednjem planu se nalazi ta stijena i sad, pošto sam fotoaparatom kojih metar i nešto bliže nego u onom ranijem kadru, ovaj put ću ipak morati napraviti focus stacking. Da bi si smanjio probleme, pritvorio sam blendu na f14, tako da imam jako veliko polje dubinske oštrine i da na taj način da što lakše mogu biti spojiti te dvije fotografije. Dakle, dva su identična kadra, s time da je fokus u prvome na stijeni u prednjem planu, a u drugome je fokus na onim stablima u daljini. Na svim današnjim fotografijama sam koristio polarizator, čisto radi kontrole refleksije i radi toga da boje malo živnu, pošto je svjetlo tako flah i boje su malo utišane. Međutim, sve u svemu, atmosfera na ovoj lokaciji i sa ovakvim vremenom mi se čak i sviđa. Lijepo je, mirno je, nema vjetra, površina vode je relativno mirna, tako da se mogu lijepo refleksije uhvatiti i tako da na kraju krajeva neće to tako loše niti ispasti. To je bilo sve s ove zanimljive lokacije. Odjavljujem se i krećemo polako prema Prijevoju Jezersko, zatim na Pavličevo sedlo i spuštamo se u Logarsku dolinu. Putem će vjerojatno biti zanimljivih kadrova, pa ću onda, ako bude mjesta za stati, to i učiniti i malo fotografirati.